večerašnju dijecezanskom biskupu i svome zakonitom poglavaru poštovanje i poslušnost. Slaven Alojzije Slavko, Ivan, Fran, Marin i Zvonimir danas su postali svećenici. Šestoricu do danas đakona za svećenike u Mostarskoj katedrali zaredio je biskup monsignor Petar Palić. Sve je prepuno Krista i cijeli sada taj njegov dio i sve ono što je nama povjerio sada je na nama da širimo to ljudima. Ja mislim da je jedini osjećaj, jedino na kraju krajeva iskustvo koje smo obredom vidjeli je jedino taj Krist. I ako on je mjerljiv, onda evo, nemjerljivo. Evo, iz moje neke osobne zbunjenosti, sreće i ushita, možemo samo reći da je Krist. Prekrasni osjećaj, teško je za opisati. Kad sam se primaknuo oltaru, pa suslavio s biskupom svetu misu, zaista nešto predivno. Na ovaj trenutak su se pripremali cijeli život, a danas su ostvarili svoje snove i postali novi svećanici Mostarsko-duvanjske biskupije. Još u osnovnoj školi sam osjetio Božji poziv, krenuo u sjemenište, srednju školu, zatim bogoslovija i evo malo pomalo došao do oltara. Pa nakon srednje škole sam ušao u postulaturu u Mostar, ovdje Hercegovački Franjevac, nakon toga novicijat, bogoslovija i evo prošle godine zaređen za đakon, današnji dan za svećenika i onda šta Bog dadne. Ređenje je poseban trenutak u životu ređenika, njihovih obitelji, biskupije i cijele crkve. Stoga je biskup Petar Palić pozvao ređenike da se uvijek prisete svoga evome, kojeg su danas izgovorili. Dragi kandidati, hvala vam što ste odlučili svoj život darovati crkvi. Ovaj svoj evome ponavljajte na početku svakog novog dana, kako bi svijest o potpunoj raspoloživosti za služenje rasla u vama sve više. Kako bi ovakvih dana bilo više i crkva često poziva na molitvu za svećenička zvanja. Ono što je biskup u propovjedi spomenuo, uvijek ta potreba za pastirima, odnosno potreba za onima koji će biti primjer u svećeničkom staležu kako će se taj dobri pastir nasljedovati. Evo, to je iznimno važno. Molitva je temelj svega, onda su tu i razgovori, poticaj, međutim molitva je naravno bez nje ništa. Pred njima sada prestoji mlada misa, nakon koje će svoje poslanje obavljati u župama nakon odluke biskupa, odnosno crkvenih poglavara.